Prvo pitanje vezano je uz projekt financijske pismenosti i poduzetništva koje se sad već drugu godinu za redom odvija u školama diljem Varaždinske županije. Znači, početkom ove školske godine došlo je do povećanja broja škola u kojima se odvija taj projekt, pa me zanima koliko je županija zadovoljna sa aktualnim podacima iz tog projekta i da li namjeravaju povećati još više broj škola u kojima će se projekt sljedeće godine odvijati. Dakle, pitanje je jasno, ide prema onoj inicijativi koju dobro radi i provodi vaš mladi kolega Lovro Lukavečki. Brzo smo se dogovorili, financijska pismenost, projekt je počeo prošle godine, mi smo zadovoljni jer evo, sad smo svjedoci baš ovih dana da je on zarotiran onako kako je i zamišljen, uključeno je 8 škola, ove godine su izdvojena veća sredstva, o tome sam prošli puta govorio, opravdanost tog povećanja sredstava za rad savjeta mladih se evo pokazuje. Naime, uočeno je da su mladi na vrlo niskoj razini financijske pismenosti i da kroz taj projekt, a naravno on je dobrovoljan i uključuje se u škole čiji čelnici ustanova to žele, u ovom trenutku 8 škola, i u suradništvu sa profesorom Krunoslovom Habunekom, dakle oni uče kako balansirati svoj osobni budžet, kako otvoriti račun u banci, nauče nešto o kreditima, školovanju, nekim drugim financijskim pitanjima, ali ono što je u ovom trenutku najzanimljivije, to su pub kvizovi, to je jedna nova forma koja također ide u smjeru na jedan zanimljiviji način, dakle i pristupačniji mladima, da se kroz kvizove ujedno i educiraju o financijskoj, između ostaloga i o financijskoj pismenosti. Pub kvizovi su jako popularni, imamo već i etabliranu voditeljicu koja osmišljava ta pitanja i mislim da je ok. Evo, ako ste me pitali jesmo li zadovoljni sa implementacijom ovoga projekta, reći ću da jesmo, ali ćemo konačnu evaluaciju dati kad on završi. Evo, hvala lijepa. Da, mi promoviramo, naravno, projekt je prije svega zanimljiv srednjim školama, međutim, znate da smo sad u razradi i uvođenju od iduće školske godine građanskog odgoja, što smo ovdje javno i rekli. Nekako smo najbliže riječkom modelu, on također u svom sadržaju sadrži ove elemente financijske pismenosti, oni su i sada uključeni u međupredmetni građanski odgoj. I nadam se da ćemo onda još privući odgojno-obrazovne ustanove u tom smislu i naravno da planiramo, onda ćemo za iduće proračunsko razdoblje planirati i sredstva u skladu s tim, a onda ćete naravno o tome biti vi obavješteni.